područje Jasenovac i Savjet Spomen područja organizirali su komemoraciju sutra, upravo na 22. travnja, dakle na dan, sam dan proboja. Poslali su pozive i izaslanstvo vlade bit će na toj komemoraciji, kao i jedan veliki broj drugih dionika i predstavnika naroda stradalnika. Ta komemoracija prenosit će se na Hrvatskoj radioteleviziji i to je prilika da na sutrašnji dan se prisjetimo strahota koje su se događale u logoru Jasenovac, u svim drugim logorima na području Nezavisne države Hrvatske i na drugim državama Europe gdje su stradali brojni nedužni civili, ali i oni koji su se suprotstavljali nacističkom režimu. Očekujemo da komemoracija prođe dostojanstveno i da svi oni koji će biti tamo, ali i svi oni koji će se sutra prisjetiti tih strašnih zločina, ponesu ono uvijek najvažniju poruku da se takvi užasi, takvi zločini ne smiju nigdje drugdje događati. Ususret hrvatskom predsjedanju IPA-om, da na sljedeće godine mi ćemo u dogovoru i u koordinaciji Ministarstva vanjskih poslova svih resora i svih naših partnera dodatno pokrenuti projekte i vezano sam spomen područje Jasenovac koje se tiču edukacije o holokaustu, edukacije o zločinima koji su se tamo događali. Ponovo nakon pandemije pokrenut će se posjeti škola